ovi, gospoda? IGH. Sve IGH. Bili smo obisati kod gospodina Ivana Bakova. I bila je gospođa iz Bjelovara. Nisam ne znao da je bila. Ona je sestra od ravnateljice gimnazije. A i mama je bila, ovo je majka bila. A je li pa ne znam. A ma, isto me, kako se zvala? Ne bih. Ajmo. Ili te koliko ono zvala? Evo, predzadnja zgrada, zadnja je ostala bjelovarska mala knjižnica. Ovdje je predzadnja zgrada koju započinjemo radove. Ukupna vrijednost radova ovdje na ovom, rekao bih, novim prostorijama Bjelovarskog tehnološkog parka i Pučkog učilišta, odnosno konkretno danas Centra za učenje i cjeloživotno obrazovanje u kulturu. 2 milijuna eura vrijednost je ove investicije, financirana je iz Fonda solidarnosti i konstruktivna obnova, iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti upravo ovi radovi koji se danas otvaraju, 2 milijuna eura vrijedni, dakle iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti za cjelovitu obnovu. Kažem, predzadnja zgrada, ostala je još mala knjižnica, za nju čekamo raspisivanje tek natječaja iz resornog ministarstva kulture i graditeljstva i tu bi trebalo vrlo vjerojatno to ići iz nacionalnih sredstava obnova knjižnice, ali evo kažem, čekamo. Što se tiče ove konkretne zgrade, ide kao i svih zgrada, konstrukcijska obnova je napravljena, zgrada je u vlasništvu grada Bjelovara 1/1, bit će obnovljena u idućih nešto manje od godinu dana. Ovdje ćemo dati priliku malim poduzetnicima upravo kroz tehnološki park da ovdje rade, da stvaraju, isto tako i našem CUP-u, Centru za cjeloživotno učenje i kulturu, da isto tako ima svoje prostorije konačno, ne moramo iznajmljivati te prostorije u privatnim aranžmanima. Tako da još jedna zgrada, još jedna bjelovarska ljepotica. Ova zgrada je nekad bila u povijesti bjelovarskih, jedan od prvih bjelovarskih hotela. Zgrada će se vratiti u jednom ambijentalnom zdanju, bit će nekih malih promjena na njoj kako bi što više ličila na ono što je bila u povijesti. Ona nije zaštićena, ali se nalazi unutar povijesno zaštićene cjeline i kao takva je bila prihvatljiva za financiranje iz Fonda solidarnosti, ali isto tako i Nacionalnog plana oporavka. Time bismo mi završili cjelokupnu tu vrijednu investiciju, gotovo 40 milijuna eura. Ona je doduše dosta pala, iz razloga nije više 40, vjerojatno 30 i nešto, iz razloga što su javne nabave pokazale određene uštede. Međutim, kada vidimo još VTR-ove i tako dalje, to će tu biti negdje između 36 i 40 milijuna eura, koliko će grad Bjelovar povući. Sad je to još nezahvalno zagovoriti, ali ugovore smo imali potpise negdje oko 40 milijuna eura, pa su nabave pokazale nešto ispod. Vrlo vjerojatno će biti nešto VTR-a, to će tu negdje biti prilike između 36 i 40 milijuna eura koje ćemo mi povući u ovih godinu dana. Rekao sam, mnogi su to sa podsmjehom doživjeli, da će Bjelovar imati najveći iznos po glavi stanovnika u ovih idućih 2 godine, dakle preko 200 milijuna eura će grad Bjelovar povući sredstava i realizirati ih u sljedeće 2 godine. Mi smo sad otprilike, po mojoj nekoj ovako procjeni, na nekih 80% projekata koji su odobreni, jer jučer ste vidjeli da je još jedan veliki projekt prošao, a to je gradnja nove škole na sjeveru grada vrijedne 19,2 milijuna eura. A to ćemo sutra, ali samo spominjem u ovom cjelokupnom kontekstu. Tako da, definitivno više od 200 milijuna eura projekata će grad Bjelovar realizirati u sljedećih godinu i pol dana. Ne znam što zaboravio, ovdje uglavnom znači, sami su znači energetska obnova. Ne znam da li idu solari, nešto gore da, na njom idu da. Solari, dakle potpunost je jedna nova ovanjica, fasada, sve ono što čini jednu zgradu energetski vrlo izuzetno efikasno. Ono što bih ja rekao, ali nema projektanta sad tu, ali Davor, možda ti znaš taj dio, koliko će se ona uspjeti ambijentalno vratiti u onu neku svoju povijest. Ona je naime, gledajući sa te strane konzervatorske, ona nema više taj status,
ona nema status te razine zaštićenosti, ali smo mi u dogovoru sa, sa konzervatorima i sa projektantima izrazili neku svoju želju kad se već projektira, da se što je moguće više ambijentalno vrati nazad u tu neku svoju povijest. Prozori da bude napraviti tako, kao što je nekada bila. Dakle, ne ovakvi neće biti prozori, nego da se pravilno rastre i biće izdušati. Ne bih sad htio nešto ne pogrešim, ali ja, jednostavno projektanti su dobili zadatak da pokušaju u gradu što više vratiti povijest, da pokušamo tu dobiti ovaj segment kao što je nove dvije zgrade, da pokušamo dobiti otprilike presliku. Ona je nekih 70 godina, je ona izmenjena te razine da je ona u biti postala moderna zgrada, što mislim da je bila katastrofa odluka, ali kao što vidite, ova zgrada, ova i ova imaju te izložene prozore i one su napravljene kako bi trebali dobiti. Ona je ovaj donji dio više manje odgovara, ovaj gori dio se odgovara i to će pokušati sad tijekom energetske obnove malo posložiti da to izgleda onako, rekao bih, malo povijesno, iako je pitanje koliko ovoga je ona ima tu neku više povijesnu vrijednost. A kad je originalno izgrađeno? Pa ona je, mislim, tamo negdje ispod 1900, jel da? Da, ona je prvi dio. 1800, pred kraj 19. stoljeća. Pred kraj 19. stoljeća. Ja mislim da 1890, tako nešto. Da. Ali, kažem, nažalost, nema više povijesnu vrijednost, ali se nalazi unutar povijesno zaštićene cjeline, pa spada pod konzervatorski odjel u Bjelovaru. I tu smo stvarno imamo izvrsnu suradnju s konzervatorskim odjelom u Bjelovaru, da stvarno pokušamo te naše zgrade ljepotice sačuvati, da ih pokušamo sve, što više njih obnoviti. I evo, ovo će biti jedan od dokaza da je to moguće. I zgrada, kao što sam i rekao, nije bilo u vlasništvu grada Bjelovara, mi smo ju kupili, jedan veliki dio, i sada je jedan kroz jedan naša i tu će biti smješni tehnološki park i centar za učenje u kulturu. Završetak, kao što sam i rekao, službeno je 10 mjeseci, tu negdje, nešto manje od godinu dana. Jel? Samo još kratko, kad govorite o... Do lokalnih izbora. A šta ćemo, neće to niti. Pa mislim, šta sad, tak i tak me napadaju, ali nije, ne radimo mi to zbog lokalnih izbora, nego tako se poklopilo, ono, mislim. Naravno će ljudi to tako i tako reći da to zbog lokalnih izbora. Pa da, ali nismo mi birali kad što se mene tiče da je do mene. I ja sam, Filip zna kad sam ja htio da to napravimo. Ja sam htio da mi to krenemo raditi još u trećem mjesecu, pa da baš bude gotovo puno, puno prije lokalnih izbora, da me ne napadaju da to radimo samo zbog lokalnih izbora. Ali nažalost, nije mi zbog javne nabave, zbog svih ovih procesa, nažalost, tak se poklopi. A ko će mi to vjerovati? Što je sa državnim arhivom? To je isto više. Državni arhiv je, tako je, to je državni arhiv, mi smo provodili za njih javnu nabavu, oni vrše plaćanje, oni vrše sve, dakle sve drugo ide preko njih i to sad morate dalje pitati ravnateljicu državnog arhiva, ona je zadužena za taj projekt. Ono što je grad Bjelovar napravio, dali smo zemljište, dali smo novac i kompletnu dokumentaciju smo pripremili do faze izvedbenog projekta, građevinske dozvole. To smo sve mi platili i onda smo sve to prepustili državi. Država nas je zamolila, ajte vi provedite javnu nabavu. Proveli smo u suradnji, stvarno imamo dobru suradnju s državnim arhivom u Bjelovaru. Proveli smo javnu nabavu i sad je to sve otišlo u Zagreb. Oni su zadovoljni sa postupkom javne nabave, dobili smo dobre ponude. I sad država treba samo to formalno provesti, odnosno mi trebamo provesti još kraj taj dio. Imaš ti kakvu informaciju oko toga kad će se odluka donijeti o odabiru izvođača radova? Mislim da odluka donese onda za prvo moješ izmjerati. Evo, sad to je sad. I onda država mora dalje koordinirati taj dio. Pretpostavljam da ćemo se mi dalje dogovoriti, možda da i mi isto dodatno pomognemo, ali u svakom slučaju jasne su situacije, čisto je sve što se tiče javne nabave, bilo nekoliko ponuđača, ne očekujemo tu žalbu, jer stvarno je dobro proveden postupak javne nabave. Dobila je tvrtka, ako se ne varam, iz Vrbovca i ja mislim da će to krenuti možda kroz koji tjedan. Super. Vidjet ćete, imat ćemo presicu sigurno. Može. Hvala. Ima još kakvih pitanja? Imaš se što zaboravio reći? Treba to izvođače, radova, nadzora, Benković, ajde, smoji se malo.